Opća bolnica Nova Gradiška dugih 170 godina piše povijest, te je za jedan od najmlađih gradova u Republici Hrvatskoj veliki ponos. Duga povijest ove bolnice ostavila je traga iz generacije u generaciju liječnika, sestara i drugog medicinskog osoblja, te građana Nove Gradiške i okolice u raznim društvenim prilikama. Njezina daleka povijest seže još od 1846. godine, kada je osnovana i počela s radom na periferiji grada u zgradi Vojne pekarne, gdje su službe obavljali takozvani ranarnici, jer nije bilo liječnika. Dogovorom između Nove Gradiške i Požeške županije 1872. godine zdravstvo prelazi u Novu Gradišku. I to je godina prekretnica u razvoju zdravstva, te se pojavljuje prvi diplomirani liječnik, dr. Aleksandar Nikolajević, a prije 120 godina i dr. Kosta Mladenović, koji je obnašao dužnost direktora Novogradiške bolnice i kao kirurg 31 godinu. Godine 1932. dr. Šime Novosel na staru bolnicu nadograđuje kirurški odjel s jednom operacijskom dvoranom, u kojoj su sljedećih 50 godina obavljane sve kirurške operacije. Završetkom obiju zgrada bolnice i većim priljevom mladih liječničkih kadrova stvoreni su uvjeti za formiranje novih specijalističkih odjela, pa je i zdravstvena zaštita pučanstva postala još kvalitetnija. Ljudi su u tadašnje vrijeme shvatili značaj potrebe postojanja bolnice na ovom području i koja je samo ne gradska bolnica, nego šireg regionalnog značenja i sigurno da je imala svoje mjesto, ulogu u zdravstvu, u puku i u zdravstvenom pogledu. Kroz cijeli niz godina ona se razvijala u svom zdravstvenom pogledu, a dala je i niz stručnjaka iz ovoga područja, poznati naš dr. Andrija Štampar, dr. Šime Novosel, koji je svojevremeno bio i ministar zdravlja u Republici Hrvatskoj, cijeli niz liječnika iz Nove Gradiške koje je poteklo radi recimo i danas na klinikama poznatim pogotovo u Zagrebu. Znači, ljudi ovoga našega kraja su se liječili ovdje u našoj bolnici na razmeđu ovih putova, stvarno između zapada i istoka i sjevera i juga. Znamo nedavni Domovinski rat, kolika je bila uloga naše Novogradiške bolnice, također nakon toga i u obnovi domovine, nakon toga i svi ljudi ovi i građani su zainteresirani za njen opstanak ovdje. Ekspanzija zdravstvenih djelatnosti u gradu zahtjeva potrebu za proširenjem bolničkog prostora, pa je tako putem samodoprinosa godine 1982. izgrađena najnovija zgrada Novogradiške opće bolnice s većim brojem specijalista i stručnjaka. Zlatno doba bolnice nastupa i povećanjem broja liječnika koji su svojim stručnim radom postavili još davno europske standarde u zdravstvu. Bolnica vremenom poprima svoja današnja obilježja i pružala je, te još i dan danas pruža, potpunu zdravstvenu zaštitu velikog dijela zapadne Slavonije. Pa ja se dobro osjećam u bolnici u Gradiški. Ja sam bila tu češće, osobito dok još nisam operisala srce. Svaki put su me stvarno primili i nemam nikakvih primjedbi ni sa sestrima, ni sa doktorima. Opća bolnica Nova Gradiška sa sustavom društvenih i individualnih mjera i usluga te nizom aktivnosti usmjerenih ka očuvanju i unapređenju zdravlja svrstava se u sam vrh bolnica u Hrvatskoj. Na nivou bolnice Nova Gradiška, a ono što mi nemamo, a nema niti potrebe da imamo, ne znam ni sad svu dijagnostiku koju ima Osijek, Slavonski Brod, ali mora se znati plafon dijagnostike jedne bolnice tipa Nova Gradiška, a to opet ja tvrdim da tu taj pobol stanovništva može se u 90% slučajeva riješiti. Znači 10% ostaje za dalje, neka bude 7% za Slavonski Brod, onda onih 3% je prihvatljivo po svim kriterijama da ide dalje za Osijek, da ide u visoko diferencirane kuće, odnosno kliničke bolničke centre. Iznenada se 1991. godine Novogradiška bolnica našla u vrtlogu ratnih strahota i nečuvenoj agresiji,
u kojoj su se događale ratne ozljede, pogibije među braniteljima i civilnim stanovništvom. Bolnica je u uvjetima stalnih napada radila bez zastoja i u potpunosti nadmašila i ispunjavala svoje dužnosti, unatoč tome što nije imala podrum kako bi se pacijenti i osoblje mogli barem djelomično zaštititi. Svi liječnici bolnice i doma zdravlja radili su na hitnom prijemu iskazujući brzinu, znanje, prisebnost i hrabrost. Ranjenici su zbrinjavani za vrijeme granatiranja i raketiranja grada, a znatan broj projektila pogodio je i zgradu bolnice u kojoj su bili operirani ranjenici. Vrlo vrijedna spoznaje među ostalima i ta da zaposlenici bolnice nikada nisu pravili razliku među pacijentima bez obzira na nacionalnost. Nakon svega što se učinilo braneći novogradiški kraj od agresije i zbrinjavajući sve ranjenike na 5-6 km od prve crte bojišnice, novogradiška bolnica nije dobila status ratne bolnice. Zahvalnice mnogobrojnih brigada Hrvatske vojske dokazuju da je to nedvojbeno trebala dobiti. Koliko muke, krvi i suza se doživjelo tijekom 1991. i 1992. godine, sve do primirja i priznavanja samostalne države Hrvatske od međunarodne zajednice. Kada se počelo zaboravljati ratne strahote, 1. svibnja 1995. dolazi do oslobađajuće akcije Bljesak. Šteta je zapravo jedino što ta bolnica uistinu nije postala i službeno ratna bolnica i što nisu svi djelatnici koji su radili, koji su se okupili i okupljali i u vrijeme 1991. i 1992. Dakle, kad je bilo zaista izuzetno opasno i kad je ta bolnica bila pogođena više puta projektilima, opet negdje tamo sa južnog bojišta, odnosno iz Bosne, što jednostavno nisu svi dobili status branitelja, jer to je uistinu herojska i braniteljska bolnica. Evo sad sa tim odmakom vremenskim mogu reći da je učinjena jedna mala nepravda prema djelatnicima. Toga jutra u početku akcije Bljesak okupili su se djelatnici bez da su bili pozvani. Dakle, bilo je dežurno osoblje, došli su oni koji su toga dana trebali biti u službi, oni koji su bili prethodne noći su ostali i dalje, ali su dolazili i medicinsko i nemedicinsko osoblje, dolazili su bez poziva da učine ono što bi zapravo trebali učiniti u takvoj situaciji. Sve funkcionira besprijekorno i dopiru vijesti i prva javljanja iz oslobođenih Okučana, a čuje se i pjesma u hodnicima opće bolnice Nova Gradiška. Konačno je došao kraj ratnih strahota. Posljedice su bile velikih razmjera, kako uz veliki broj poginulih i ranjenih, tako i uz velike materijalne štete. Djelatnici opće bolnice Nova Gradiška dali su najveći doprinos cjelovitoj slici humanosti i hrabrosti struke. U bolnici u Novoj Gradiški radio sam preko 30 godina kao voditelj internog odjela i u toj bolnici su dolazili pacijenti i bolesnici iz okolice
posebice iz Novske, iz Požege i puno toga iz Bosne. Zašto su dolazili u Novogradsku bolnicu? Zato što su dobivali kvalitetne zdravstvene usluge, što je odnos pacijenata i osoblja bio na visini i nikada nije bilo nikakvih pritužbi na rad niti liječnika, niti struke u općoj bolnici Nova Gradiška. Bolnica u Novoj Gradiški ima dugogodišnju, 120-godišnju tradiciju kirurgije. U tih 120 godina mnogi su znameniti liječnici i Novogradiškog kraja, a koji su kasnije bili znameniti i na razini države, prošli kroz naš udjel. Bazirali smo se na dvije osnovne grane, na abdomen i na traumu, a to nam je jasno uvjetuje i kazuistika koja dolazi na liječenje u našu ustanovu. Naša kirurgija, odnosno naša bolnica, pokriva značajan dio autoceste. Treba reći da pacijenti nam dolaze stradalnici od Kutine pa sve do Ožana. Mnogi je veliki broj trauma, politrauma koji se zaista, moram reći, liječe po najvišim standardima modernog liječenja traumatologije. Veliki je i značajan spektar i abdominalnih operacija koje se obavljaju u našoj ustanovi i u skladu sa tom kazuistikom planirali smo i daljnju edukaciju naših specijalista, prvenstveno u smjeru traumatologije, znači uže specijalizacije iz traumatologije i uže specijalizacije iz abdominalne kirurgije. Imamo mladi tim specijalista koji će uskoro većina nas završiti subspecijalizacije, te da smo spremni odgovoriti izazovima suvremene medicine, odnosno kirurgije. Danas se u zgradi Novogradiške bolnice nalaze specijalističke ambulante i odjeli, RTG i CT kabineti, hematološki, biokemijski, mikrobiološki laboratorij, rodilište, operacijske sale, jedinica intenzivnog liječenja, koji su nedavno obnovljeni i tehnički dovedeni na zavidnu razinu. Opća bolnica Nova Gradiška ima sve potrebno za uspješno obavljanje svojih dužnosti, što je nebrojeno puta dokazala i dokazuje iznova svakodnevno, a nezanemariva informacija je i ta da pokriva iznimno veliko područje s velikim brojem stanovništva, te se nalazi na prometnoj relaciji autoceste gdje su, nažalost, često potrebne brze i stručne intervencije unesrećenima. Ali vam kažem da je ovo izuzetna bolnica. Ovo je naše jedino u Gradiški što imamo. Koji brod, ma kakvi mi govora. Samo nam treba još sestara, ja mislim. Zahvaljujući svom trudu i marljivom zalaganju djelatnika Novogradiške opće bolnice te građana grada Nove Gradiške i šire okolice, smatra se da će ona ostati snažna bolnica i oslonac zdravstva zapadne Slavonije.